Poštovani gledalci, danas u Foči, evo neku minutu pred sam iftar, razgovaramo i sa gospodinom Ramizom Salkićem, potpredsjednikom vlade manjeg BH entiteta. Gospodine Salkiću, vi se često možete vidjeti na ovakvim skupovima, često ste aktivni sa povratnicima, nije vam teško otići u Foču, nije vam teško biti na bilo kojem mjestu u Bosni i Hercegovini. Pa ja kao potpredsjednik ovog entiteta biram samo strane građana i moja obaveza da budem s građanima gdje god to mogu i gdje god sam pozvan. Dakle, ja sam evo večeras ovdje u Foči, radujem se susretu sa postačima, sa bošnjacima, sa muslimanima koji ovdje žive. Ovo je za mene radostan, svećan trenutak jer mi postači iščekujući iftar, smo u trenucima radosti, u trenucima ibadeta i sigurno da su ovo najljepši trenuci za druženje sa ljudima. S druge strane, danas također razgovarao sam sa povratnicima na ovom području, vidim entuzijazam, vidim želju, vidim odlučnost i mi smo tu da gradimo državu jednakih mogućnosti za sve građane. Tu smo da uvažavamo, poštujemo sve one koji nas uvažavaju i poštuju. Potpuno svjesni, dakle, postojanja naše domovine Bosne i Hercegovine, cijeneći mir i slobodu koju imamo i uživamo i želimo da gradimo dalje društvo, da idemo naprijed. Možete nam još samo kratko za kraj reći, kako ocjenjujete ovaj Ramazan kao neki urnek za buduće Ramazane, druženja i okupljanje bukvalno ljudi koji su povratnici? Da li to može da bude ujedno i neka pokretačka snaga da se ljudi vrate, da se druže? Tako je, dakle, ja sam bio na iftaru u jednom sličnom Prijedoru, u Gradišci, u Bijeljini, u Bratuncu, ovdje, u Zvorniku. Jučer smo u Konjević polju imali iftar 7000 ljudi. Dakle, iftari trebaju biti jedna od pokretačkih snaga u osnaživanju povratničkih zajednica, u druženju i povezivanju povratničkih zajednica sa našim zajednicama u federaciji, a i sa zajednicama Bošnjaka i drugih prijatelja izvan Bosne i Hercegovine, jer je to zapravo pravi način da mi ostvarimo tu bolju komunikaciju, bolju i da damo snažnu podršku ljudima koji su ovdje 24 sata da znaju da nisu sami. Vlada daje podršku povratnicima? Pa dakle, federalna vlada daje snažnu podršku procesu povratka, kada je u pitanju vlada RS-a, ta podrška gotovo da ne postoji više i imamo probleme sa vladom RS-a tako i kako imamo. Nije iftar prilika da kvarimo ovaj ambijent, ali svakako za pohvaliti je vlada federacije koja podržava ove aktivnosti. Zahvaljujemo se gospodinu Salkiću koji je u našo vrijeme da odvoji za našu televiziju i ujedno mu se zahvaljujemo što zaista svoje vrijeme, dragoceno vrijeme možemo tako reći, koristi da posjeti izbjeglice, da posjeti povratnike u svojim mjestima. Hvala. Hvala vam. Hvala vama.